Vrijeme leti ili možda stoji, a da pogledamo na sat. Sve će nam to reći u Omega urarskom servisu gospodina Ivana Puzaka koji svoj posao u centru grada vodi već 30 godina. Pa, kao dječak nisam niti znao previše u urarstvu, ali interesirala me je tehnika i jednostavno upisao sam taj zanat, počeo sam dobivati prve spoznaje o satovima koje su bile vrlo komplicirane, ništa mi nije bilo jasno, ali vremenom mi se sve razjasnilo, puno sam toga naučio i zavolio sam posao od kojega na kraju krajeva živim. Prije 10 godina dogodila se renesansa u proizvodnji mehaničkih satova. I ti skupocjeni satovi, oni se jasno trebaju redovito servisirati i održavati. To su čak satovi koji nisu nužno potrebni ljudima, ali su investicije. Investicije poput umjetničkih slika ili nekih drugih vrijednosti. Zagreb danas, nažalost, ima 15 ili 20 urara, a samo jedan primjer, kad sam ja otvarao prije 30 godina, bilo nas je 83. Priča sa Zagrebačkom bankom počela je prije puno godina, ne usudim se niti reći koliko. Dok sam bio još dijete, onda su nas u školi učili štedjeti. I donijeli su nam one metalne kasice iz gradske štedionice. I to je naprosto se meni urezalo da je to nekakva institucija u kojoj su novci sigurni, u koju treba svoje novce ulagati. Kao to je mjesto gdje se štedi. Upravo zato gospodin Puzak svoje povjerenje već desetljećima poklanja Zagrebačkoj banci.